Кстати, касательно штатных брака, то есть это из два. Служба дел штатных брака и сначала пришли штатами. Был девушек, которые записи по первой линии штатных брака, составлены на 18 восемь 1986 года, как профессора местного города Немси, скучно общая линия. Предмат вчера я приступил к жене Николич Крешмир и невеста Миланджия Марс. И прежде намер сплатания брака, когда его за 64 года у комнатницы общины Винковци, državljanin СПРЖ, пребивалище и адреса стана. Позастер, апел можно не изобрели точно ова немашке називе, штрасе 12, 6833, от балкон Савдев у Немашек. Прежде брачно стане неоженен, брак по реду први, народост прва. Školska sprema, srednja stručna sprema, zanimanje se strojom brava, otac Nikolić Stjepan, majka Nikolić Ivka, rođena Svjetović. Podaci za mladu. Bilanđija Malica, rođena 28. rujna 1965. godine u Nemcima, općina Vinkovci, državljanstvo Sosnička Republike Jugoslavije, prebivalište u Nemcima, to je 21. Općina Vinkovci i Republika Hrvatska. Dosadašnje brašno stanje neudata, brak je prvi, narodnost Hrvatica, srednja stručna sprema, zanimanje domaćica, otac Bilanđija Ivan. Identitet je u mjestnom uredu utvrđen za mladoženju pasošu izdanom u konzulatu sa prevodom Njemačkoj i za mladu osobno poznata, matičarka nije poznata tada. Upisani su u knjigu državljana općine Vinkovci za mjesto komitinci mladoženja i mlada u knjizi državljana u mjestnom uredu. Sad ću prijeći na svećenični sklapanje braka, pa što je pažljivo saslušat, a Ilija će postaviti kao odbornik skupštine općine Vinkovci i pročitati osnovne odredbe zakona o braku. Sada ću vas upoznati s osnovnim odredbama zakona o braku i porodičnim odnosima koje govore o pravima i dužnostima bračnih drugova. Brak kao životna zajednica žene i muškarca osniva se na ravnopravnosti, uzajamnom poštovanju i međusobnom pomaganju bračnih drugova. U braku su bračni drugovi ravnopravni. Bračni drugovi dužni su jedan drugome biti vjerni, uzajamno se pomagati, međusobno se poštivati te razvijati i održavati skladne bračne i porodične odnose. Bračni drugovi sporazumno određuju mjesto stanovanja. Bračni drugovi sporazumno odlučuju o podizanju zajedničke djece i o tome kako će se obavljati poslove koji se tiču bračne, odnosno porodične zajednice.